Ajde, dođi. Dobro, evo, želim da pozdravim sve prisutne medije, da vam se zahvalim što ste danas ovdje sa nama. Kao što znate, Skupština fudbalskog kluba Borac je održana, gdje je usvojena moja ostavka jednoglasno i gdje je izabran novi predsjednik, gospodin Stojan Malbušić. Ono što je evidentno, to je da odlazim sa mjesta predsjednika kluba. Naravno da svi rastanci u životu su jako teški, ali mislim da danas nisam nesretan zato što smo uspjeli da klub vratimo tamo gdje pripada, to je sigurno na jedno mjesto koje omogućava da se borac u godinama koje su ispred nas se bori uvijek za najveća mjesta koja vode Europu i da se bori sigurno za, naravno, za titule. I sigurno da mi je drago što smo uspjeli u prošlom periodu da vratimo i sva više milijonska dugovanja koja su mučila klub i koja su sprečavala da se klub razvija na način kako bi trebao borac da se razvija. Imao bi puno toga reći, ali mislim da sam u vremenu koji je već sad iza nas dosta toga i rekao, da se ne ponavljam. Smatram da se svi trebamo cijeniti određenim rezultatima i onim što ostavljamo iza nas. Ja smatram da klub ostaje, to je siguran sam, znam da klub ostaje stabilan i da klub ima sada dobre smjernice za dalji razvoj, ima i novog dobrog predsjednika. Čestitam ovim putem gospodinu Stojanu Malbušiću izbor za predsjednika fudbalskog kluba. Radi se o čovjeku koji je uz klub cijeli svoj život i sigurno da osjeća ovaj klub i da je bio uz klub i u onim težim vremenima, evo sada i u vremenima kada borac raste tamo gdje mu je mjesto. Ja mu želim sretan rad i da sa upravom kluba koja je ostala i sa nekim novim ljudima da nastavi ovim putem, a ja ću sigurno kao predsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske uvijek biti na raspolaganju borcu, da pomognem ono što je moje moći, kao naravno i svi ostalim klubovima. Još jednom zahvaljujem se svima vama medijima na korektnoj saradnji koju smo imali tokom obavljanja moje funkcije predsjednika kluba i evo želim da klub, kažem još jednom, nastavi ovim putem i da u budućnosti se radujemo svi, odnosno da se navijači, borci, simpatizeri kluba raduju trofejima i onim što svi želimo, to su pobjede. Hvala vam još jednom i ako ima određenih za mene pitanja, tu sam na raspolaganju. Hvala. Pitanja? Mogu ja, jel? Ja bih pozdravio sve prisutne i kao prvo zahvalio bih se svim članovima Skupštine koji su ukazali povjerenje meni kao čovjeku koji bi trebao da nastavi ovaj uspješan put kluba koji je tracirao gospodin Zeljković. Kao drugo, zahvalio bi se gospodinu Zeljkoviću koji nam je omogućio da u ovom momentu budemo u ovoj situaciji u kojoj smo. Znamo i sami prije 2,5-3 godine da je klub bio pred gašenjem, da je čovjek koji se prihvatio ovog poziva predsjednika kluba bio za nas jedno iznenađenje, mlad, ambiciozan dječko, ali još uvijek nije bio dokazan u sportu. Međutim, on je dokazao svoje znanje i umijeće kroz ove 2,5 godine. Klub je digao iz mrtvi, napravio jedan klub koji su počeli svi da respektuju i slobodno mogu da kažem, u ovom momentu mnogi bi došli za predsjednika u ovoj situaciji. Čovjek koji je za tako kratko vrijeme vratio veliki financijski dug kluba, čovjek koji je blokirao žiro račun koji je bio blokiran 15 godina, čovjek, kao što sam i malo prije rekao, vratio je osmijeh zaposlenim u klubu zato što imaju redovna primanja i jednostavno se osjećaju ponosni i bitni u ovom momentu. Nažalost, to nismo imali unazad par godina. I žao mi je što odlazi, međutim, mi smo ti koje je on tu otprilike u Skupštinu i Upravni odbor postavio. Veliki promjena neće biti i mi ćemo svi zajedno da nastavimo
onaj put koji je on zacrtao, a to je da Borac svake godine bude sve jači, da se svake godine bori za Evropu, a ako ne, i da se borimo za šampionsku titulu. Ja bih samo poželio, posle nekog perioda gdje on mora biti odsutan iz ovog kluba, da se ovakav čovjek, konkretno on, ponovo jednog dana vrati u ovaj klub. To je moja želja i nadam se da će se ostvariti, jer mnoge želje su mi se do sada ostvarile. Na kraju bih samo poželio jednu dobru saradnju sa vama i nadam se da neće biti problema. Pa mi ćemo kao prvo, u ovom momentu ne možemo ekipu da mijenjamo, i znamo da imamo dosta kvalitetnu ekipu, međutim već na jesen postoji mogućnosti da se ta ista ekipa pojača ako osjetimo da možemo da se borimo za to prvo mjesto. Što se tiče još nekih tu poduhvata, nadam se u nekom narednom periodu da ćemo pokušati naći jedan teren tu negdje blizu u gradu, koji bi bio jedna baza za treninge. Znamo da prva ekipa ima velike probleme, koristi glavni teren za treninge. Jesen dolazi, loše vrijeme i nadam se da ćemo to u narednom periodu prvo rješavati, tako da bi riješili i stvorili maksimalne uslove za prvu ekipu. Jeste, uspio sam zajedno sa aktualnim predsjednikom gospodinom Albošićem da završimo taj posao i da obradujemo Borčeve navijače i sportsku javnost. Radi se sigurno igraču koji je jedan od najboljih igrača u Premier Ligi, pored već tu nekoliko igrača koji se naravno ističu duži niz godina, tako da mislim da smo uspjeli da već sad sačuvamo određeni kostur ekipe i da sigurno klub će znati u budućnosti kako što treba da radi, a sigurno da ja kao, naravno, pristalica Borca, to mi niko ne može da zabrani, sad kao čovjek Saveza imam pravo da simpatišem određene klubove i za koga da navijam, a naravno da svoj posao obavljam profesionalno i da se to ne odnosi na negativno na druge klubove. Želim da kažem da sam siguran da Stojan Mladošić sigurno čovjek sa iskustvom koji je prošao sve moguće u fudbalu, sigurno da će znati sa ostatkom ekipe da prepoznam šta će ekipi trebati u budućnosti i sa te strane mislim da ne treba niko da se vidi.